nekom cijenom natjecali, ne znam, Čakovcu. Zato što po uvjetima natječaja HERA-e koji su na ovom, ali ponovit ću još jedno. Međugorje se javilo na sva područja kad su dobili Zagreb i ostalo odbolo, a najniža ponuda su dali za cijelu operaciju. Mogu svi vi tako? Ajde da završimo još jedno. Znači, evo zadnje pitanje. Znači, Gradska plinara Zagreb po meni ključno treba opskrbljivati plinom Zagreb. Međimurje plin ključno treba opskrbljivati plinom Međimurce, ali... Da, to su gradske firme. Znači, po meni javna poduzeća primarno trebaju gledati na kvalitetu usluga. Građanima iz grada kojima čiji su vlasnici. A ne gledati dobit. Pa šta je ideja da naš... Da meni druga gradska poduzeća kao što je vodovo da maksimiziraju dobit. Nije. Znači javna poduzeća primarni cilj imaju da daju kvalitetnu i sigurnu uslugu svojim građanima. Zato jesu u javnom vlasništvu. A ako idu na tržište da bi zarađivali što veću dobit, onda čemu je razlog da ne budu privatni? Tako da po meni to nije, znači Međimurje plin po meni primarno, pa zato svi vlasnici ljute, pa su gradonačelnici sretni u Međimurju. Što njihova firma neće više opskrbljivati njih nego Zagreb, a zove se Međimurje plin. A naša firma, Gradska plinara Zagreb, neće smjeti opskrbljivati Zagreb. Ali ne znači da neće, oni se mogu natjecati u tržišnom segmentu u Međimurju i dalje opskrbljivati svoje staru tržište. Znam, ali ovo se zove upravo javna usluga i po meni je ključno da se fokusiraju na nju i javna poduzeća, a ne da idu na tržište.